Evo nas danas u novom vlogu. Danas smo došli na Duboku, na domak Bugojna. Jutro nam je bilo poprilično hladno. Evo ovdje nas sad dočekalo je malo i sunca. Ne bi trebalo imati nekog prevelikog pješače. Neka 2-2,5 sata oba smjera. Idemo do nekih hajdučkih vrata. Tako da, laganini. Nije se hodala još od Vlašića, koji je bio prije neki mjesec dana, možda malo više. Nadam se da ćemo bez nekih većih poteškoća savladati. Kod hajdučkih vrata. Ovo imamo isto jedno za šijenje, sad ćemo se popiti.